Vladi, nekim drugim mislim. Koliko ima neko podatke i koliko zna da je neko od nas korumpiran, zna se gdje je mjesto da se to prijavi. Nisam znao gospodine Pećin da sam korumpiran. Ne, nego ste vi gospodin Kura, mogu zaći. Ajmo, odlično, ali nije. Nije. Nije potresao. Mislim da se nismo razumjeli, gledajte. Gospodine predsjedniče, vi ste nekoliko puta spomenuli veliku vođu, ne znam, treba se samo reći malo Cetunu. Znači, na kavi, HDS. Pa gledajte, da sam ja na vašem mjestu, ja bih vrlo rado komunicirao sa tim vođom. Jer sam ja nekada komunicirao vrlo rado sa vašim vođom, a bio je doministar, gospodin Knop. Znate, novci se ne dobivaju tu, novci se ide u Zagreb, po cesti se, da bi se cesta napravila, ide se tamo, a ne ovdje. Kaj bi tu vodimo napraviti? Prema tome, treba razgovarati sa svakim zastupnikom, i Felakom, i ne znam kojim još, onim i Đurđe Lackovićem, svi koji mogu pomoći. I znate, onda nije razgovor ljudi iz HDS-a sa Hrgom, veliki vođa. Nije bilo super. Evo mi sad gledali s kim smo razgovarali. Pa možda ste, ja bi sutra razgovarali sa svakim od vas, tu živimo. Na tome, ako se treba ispričati i gospodin Vuković, onda je to i stvar za predsjednik gradskog vijeća. Zahvaljujem. Hvala vam što ste dokazali da